Bosne i Hercegovine, poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, potpredsjednici sabora i zastupnici u Hrvatskom saboru, poštovani predsjedniče i potpredsjednici Vlade Republike Hrvatske i ministri u vladi, poštovani načelniče glavnog stožera, gospodo generali i admirali, poštovani glavni ravnatelju policije, preuzvišeni oci nadbiskupe i biskupe, drage Franjevke i Franjevci, poštovani župane, poštovana gradonačelnice, gradonačelnici Zagreba i Vukovara, izborniče Daliću i svi nazočni sportaši, poštovani alkarski vojvodo, predsjedniče Viteškog alkarskog društva, alkari, alkarski momci, dragi žitelji Sinja i Cetinske krajine, poštovani uvaženi gosti 303. Sinjske alke, drage Hrvatice i Hrvati. Sigurna sam kako u ovom trenutku svi dijelimo isti osjećaj. Da nema ljepšeg završetka današnjeg dana pobjede i domovinske zahvalnosti i dana hrvatskih branitelja od Sinjske alke. Uspomena na junake iz 1715. i sjećanja na junake iz 1995. slijevaju se u jedinstvenu odu hrvatskog ponosa, časti i slave. I zato se danas, jednakim poštovanjem i zahvalnošću, sjećamo vitezova što su obranili Sinj od navale nadmoćne osmanlijske vojske, kao i junaka Oluje, koji su oslobodili domovinu od okupacije onih koje nisu znali voljeti ili su ovamo došli misleći da smiju otimati tuđe. S osobitim poštovanjem i zahvalnošću sjećamo se našeg prvog predsjednika, doktora Franje Tuđmana, predsjednika koji je svojom politikom pomirbe iseljene i domovinske Hrvatske odlučno poveo i doveo hrvatski narod povijesnom cilju stvaranja samostalne države. On je čvrsto vjerovao u povijesnu zrelost hrvatskoga naroda i uvijek se u nj pouzdavao. Često je govorio kako smo sve postigli s vjerom u vlastite snage i u Božju pomoć. S ponosnim poštovanjem sjećamo se danas i svih drugih koji su tijekom povijesti branili našu domovinu. Hrvatski narod zauvijek je, vjerujemo Olujom, završio svoje oružane bitke za slobodu i samostalnu državu. Žrtve su bile velike, ali nisu bile uzaludne. Naprotiv, pokazali smo i dokazali svijetu da smo pobjednička nacija dostojna slobode. To naglasiti nikada nije previše. No sada, kako reče naš velikan Stjepan Radić, moramo spojiti tu prošlost časnu s budućnošću boljom. Kao što smo vjerom i domoljubnim zajedništvom kroz povijest jačali nadu u konačno ostvarenje državne neovisnosti, na istom temelju možemo graditi samopouzdanje za izgradnju bolje budućnosti. A razloge za optimizam i uspjeh vidim prije svega u nama, u sjajnim ljudima koje imamo na svim životnim područjima, vrijedne radnike i poljoprivrednike, talentirane učenike i studente, vrhunske stručnjake, sportaše i umjetnike, mnoge od njih istaknute i na međunarodnom planu. Imamo dobre i lijepe obiteljske i društvene tradicije međusobne pomoći i solidarnosti. Narod smo koji nije zaboravio zahvaljivati i opraštati. Imamo zajedništvo koje smo pokazali ovih dana kada nas je u kratkom vremenu ujedinila i radost i žalost. Radost zbog uspjeha naše nogometne reprezentacije, a potom tuga zbog smrti našeg dragog Olivera. Radovali smo se i žalovali dostojanstveno, još jednom pokazavši koliko je velika hrvatska duša čista od zavisti, a puna ljubavi. Mi želimo osmijeh brata, da ne bude patnje rata, da ne budu srca pusta niti nijema naša usta, da te neko sretan voli, da osjeća tvoje boli, u nevolji ruku pruži, na tvom stolu kruhu služi,
pjevao je naš Oliver. I dok s poštovanjem i zahvalnošću ističemo njegove zasluge i zasluge naših sportaša i drugih uspješnika, ne smijemo zaboraviti ni one manje poznate ili nepoznate koji svakodnevno vrijedno rade na svojim radnim mjestima, koji skrbe o djeci, o starijima i bolesnima. Ne smijemo zaboraviti na sve koji svakodnevno samozatajno i predavno izvršavaju svoje dužnosti, nerijetko bez društvenog priznanja i pravedne plaće. Hrvatska počiva prije svega na njima i njima treba reći hvala. Sportske uspjehe sada moramo preliti i u druga područja. Ne postoji ni jedan razlog da te izvanredne duhovne, kulturne i socijalne kvalitete koje posjedujemo ne pretvorimo u naš zajednički, društveni i državni uspjeh. Zato moramo učiniti sve da zaustavimo iseljavanje, da u Hrvatskoj stvorimo uvjete za dostojanstven život. Zar ćemo sada, kada nakon dugih stoljeća borbe za slobodu imamo svoju državu, dopustiti da nam Hrvatska opusti? Zar ćemo mirno gledati kako se gasi život na ovom našem jedinstvenom podneblju Dalmatinske zagore, da nam kroz koju godinu Sinj i Cetinska krajina ostanu bez budućih alkara i alkarskih momaka? Dosta smo odlazili u druge države i gradili tuđe uspjehe. Vrijeme je da gradimo uspjeh svoje države. Zato je sada najvažnije učiniti sve kako bismo osigurali uvjete za veće plaće i bolji životni standard, za investicije i razvoj, za dostojanstven život naših obitelji, kako bi naši ljudi ostajali živjeti u Hrvatskoj, a vratili se oni koji su otišli. Svi smo za to odgovorni, ali smo najodgovorniji mi koji je narod izabrao. Ne da sjedimo na prvim mjestima, nego da budemo prvi koji će štititi nacionalne interese, raditi za napredak svakog hrvatskog kraja i dostojanstven život svakog hrvatskog čovjeka. Na to nas obvezuje i jedinstvena tradicija Viteške Sinjske alke, oplemenjene vjerom u zagovor Gospe Sinjske. Vi, drage Sinjanke i Sinjani, posebice vi, alkari, alkarski momci, svake godine iznova oživite u nama ponos i domoljublje, hrabrost i vjeru, podsjećajući nas na dužnost da budemo dostojni nasljednici vrlina svojih pradjedova. Hvala vam na tome. Srdačno čestitam slavodobitniku, Vojvodi, Alajčaušu, svim alkarima na viteškoj borbi, alkarskim momcima i svima vama koji ste dali doprinos ovom veličanstvenom, sinjskom i svehrvatskom slavlju časti i ponosa. Neka nam živi Sinjska alka, neka nam živi jedina i vječna domovina Hrvatska. Hvala vam.